Na gori se... Na gori se on... Sad... Ženski rod. Ne, tko što dolazi? Tko što dolazi? Da. Kad te policija uhvati ideš u... Kad želiš pobjeći policiji... Drugi cilj. Infinitiv. Trčati. Bježati. Mi smo pobožni, bilo je ta riječ već. Dalje. Terezija Avelska je muški rod. Učitelj crkve. Zamijeniti. Crkveni naučitelj.